Hvala lijepa, lijepo vas sve pozdravljam. Moram na samom početku istaknuti da ovaj cijeli projekt Terme Bjelovar i ova nova bušotina ne bi bila bez ključne osobe, a to je gospodin Ivica Markovinović, koji nažalost više nije s nama, i ova prezentacija je u biti posvećena njemu. E sada, vi ste čuli od gospodina gradonačelnika da je projekt u biti započeo prije 3 godine, ali ja ću vam dati cijelu kronologiju nastajanja Termi Bjelovar, jer smo mi te razgovore, kolega Markovinović i mi sa fakulteta, započeli još davne 2013. godine. I mi smo taj projekt započeli s jednom istraživačkom studijom koja je bila prvenstveno namijenjena za kompleks bazena u centru Bjelovara. I u toj istraživačkoj studiji, evo to je njezin naziv, mi smo na stranici 8, ja sam izvukao jedan citat, gdje smo u biti istaknuli da je područje istražnog prostora Korenovo potencijalno dobro za iskorištavanje niskotemperaturne geotermalne energije. Pa smo u skladu s tim ustanovili da bi geotermijski gradijent na ovom području gdje mi stojimo, tu je sad bušotina 500 metara ispod nas, geotermijski gradijent bio negdje oko 70 stupnjeva Celzija na 1000 metara dubine. Dakle, na 500 metara bi temperatura geotermalne vode trebala biti 35 stupnjeva, što je naravno u vezi sa tektonskim poremećajima i konvektivnim prenosom topline, da ne ulazim previše u struku. I to je bio vodilj, dakle naš početak s kojim smo mi započeli projekt. Nakon toga je grad Bjelovar, odnosno pročelnik Ivica Markovinović, zatražio od nas da napišemo ekspertno mišljenje za izradu tog koncepcijskog rješenja, a to je to integrirano višenamjensko korištenje i zaštita geotemperiranih voda velikog Korenova u korelaciji s programom LIFE i Natura 2000. Nakon, to je bilo u srpnju 2017. da bi u 2018. u biti počela ona glavni dio ovog projekta, a to je bila istraživačka studija koju je grad Bjelovar naručio od Geotehničkog fakulteta za izradu projektne dokumentacije, za ishođenje dozvola i istraživanje eksploatacije i uporabu geotemperirane vode na lokaciji Velikog Korenova. Nakon toga, iz svibnja 2018. smo mi unutar fakulteta i naravno uz pomoć tvrtke Geoid Veroš izradili prethodnu dokumentaciju i program radova. Tu je taj cijeli dio tehničkog dijela, jer smo mi, da bi zaštitili sredstva grada, mi smo projekt zamislili tako da prvo, zbog jer su rudarski poslovi izrazito rizični poslovi, da idemo prvo sa izradom kanala bušotine malog promjera, da bi kasnije proširili, ako naravno nađemo vodu, jer moglo biti da ne nađemo. Međutim, gospodin gradonačelnik, kad smo sjedili kod njega u uredu, nam je vjerovao na riječ da ćemo mi tu vodu naći i nismo vodu našli. Evo, to je cijeli taj tehnički dio i u tom tehničkom dijelu mi smo naravno izradili bušotinu, zacijevili, ispitali i nakon toga smo pristupili kemijskoj analizi vode. Evo, Zavod za javno zdravstvo Andrija Štampar iz Zagreba je napravio tu balneološku analizu i mišljenje o mogućnosti uporabe ove termalne vode iz ove bušotine koja sad trenutno radi, BK2, i ustanovio da je to kalcij, magnezijeva, hidrogen, karbonatna hipoterma. Kakvog je okusa ta voda, možete pitati gospodina gradonačelnika, jer gospodin gradonačelnik je upravo i probao tu vodu i pitajte njega, ja ne znam, ja nisam. Još prije par mjeseci. Da. Nakon toga, kad smo to napravili i bušotina je opremljena, onda je Geoid Veroš, dakle tvrtka koja je izbušila tu bušotinu, je izdala svoje tehničko izvješće za izvedene radove, gdje su to sve navedeni dokumenti koji su prethodili tome. Između ostalog, tu su vodopravni uvjeti, jer je naravno Hrvatske vode su nam trebali izdati dozvolu za iskorištavanje te vode. Kad je projekt došao do te razine, onda je grad Bjelovar rekao, dobro, sad ćemo se mi uključiti, a uključit ćemo se na način da idemo u osnivanje tvrtke. I u veljači 2020. je donesena na gradskom vijeću u Bjelovaru, je donesena odluka o osnivanju trgovačkog društva, Terme Bjelovar, društva s ograničenom odgovornošću za odmor, rekreaciju i turizam. Nakon tog koraka, grad Bjelovar je od nas zatražio da izradimo
studiju predizvodljivosti geotermalnog ležišta. Da pojasnim šta bi to bilo. To je studija predizvodljivosti se u biti odnosi na poslovni plan. Poslovni plan takvog ležišta koji se sastoji od tehničko-tehnološkog rješenja i ekonomsko-financijske analize, jer je naravno grad tražio da vidi profitabilnost tog cijelog projekta. Naravno, neću sad ulaziti u pojedinosti, ako bude trebalo, možemo i to. Ovaj bazenski, nakon toga u siječnju 2021. dakle već ove godine, je izrađen i idejni projekt, početi projekt u 2020. ali je on predan na ocjenu gradu u siječnju 2021. gdje su ovo glavni elementi toga projekta na osnovu kojeg će se i raditi ove termine djelovati. Zatim je tvrtka, evo tu je i kolega, Kudec Plan, izradila elaborat zaštite okoliša za ovaj bazenski kompleks, a to je ona ocjena o potrebi procjene utjecaja zahvata na okoliš, jer je to jedan od ključnih elemenata da bi se projekt uopće mogao obaviti. Nakon što je studija elaborat zaštite okoliša je predan, ja mislim da je još trenutno odnosno studija je na ocjeni i mislim da tu neće biti nikakvih problema. Nakon toga je grad raspisao natječaj, odnosno dala Europska jedinstvena dokumentacija o nabavi. Ovaj akronim je engleski naziv ovog projekta, gdje se traži izrada projektno-tehničke dokumentacije sad već za gradnju bazenskog kompleksa u Velikom Korenovu i to je objavljeno u službenom listu u drugom mjesecu 2021. Obzirom da je u idejnom projektu cijela energetika je bila zamišljena na način da bi se dio energije koja je potrebna ne bi se mogla zadovoljiti samo ovom bušotinom, već bi se dio energije pokrio i plinom. Mi smo okrenuli kompletni postupak i rekli smo učinit ćemo projekt zelenim na način da ćemo koristiti kao prvo jedan hibridni sustav, fotonaponsku elektranu za pogon pumpi i svega ostaloga, i da ćemo koristiti dakle samu geotermalnu vodu i koristit ćemo dizalice topline zrak i voda. Praktički cijeli projekt postaje zelen, s tim da je, ako ste danas slušali vijesti, ja malo prije i gospodin gradonačelnik rekao, da Europska unija podržava one projekte koji u svojoj primarnoj energiji koriste više od 308, dakle 40% zelene energije. I na zadnje je ovo, u ožujku ove godine, kad smo ovaj projekt Terme Bjelovar, je projekt koji ide dalje. Međutim, sad imamo i drugi projekt.